Vruć je ljetni dan u Beogradu. Sunce je visoko na nebu i temperatura je nepodnošljiva. Tko zaista ne mora, ni ne izlazi na užegli gradski asfalt. Pa ipak, u centru grada, okruženo kordonom policije, nestrpljivo stoji nekoliko tisuća ljudi. Gladni su, žedni i umorni, uglavnom odjeveni u obična radnička odijela. Radnici Vukovarskog Borova čekaju da ih netko od političara pozove u zgradu Savezne skupštine Jugoslavije pred kojom stoje već satima. Političari su obećali, ali poziva nema. Frustracija uskoro prepušta mjesto gnjevu. Masa se počinje komešati i u tren oka radnici probijaju kordon i provaljuju skupštinu. Unutra su ih dočekali zbunjeni političari i birokrati. Ovako nešto se još nikad nije dogodilo. Moderna povijest Vukovara neodvojivo je povezana s tvornicom obuće Borovo. Nastala početkom 1930. godina pod imenom Bata, a tako je bila nazvana po svom vlasniku, Čehu Tomašu Batji, odmah je postala jezgrom industrijske aktivnosti u Vukovarskom kraju. Vukovar je već ranije bio poznat kao radnički grad, ali razvoj Bate stvorio je pravu modernu industrijsku radničku klasu, dobrim dijelom sastavljenu od bivših seljaka iz okolnih krajeva, većinom lokalnih Hrvata i Srba. Bata je za potrebe svojih radnika dao izgraditi i čitavo plansko naselje, Borovo naselje. Tako je velik dio radnika uz posao dobio i stan, a postojale su i razne opcije za sport i rekreaciju. Nove su prednosti dolazile uz velika ograničenja. Batinim radnicima nije bilo dopušteno sindikalno organiziranje, pa su i plaće i radni uvjeti često bili vrlo loši. Usprkos tome, Bata je oko tvornice stvorio pravu malu zajednicu u kojoj su se počele stvarati čvrste međuljudske veze, ali i osjećaj privrženosti radnom mjestu. Nakon Drugog svjetskog rata Bata je nacionalizirana i mijenja ime u Borovo. U narednih nekoliko desetljeća doživljava svoj vrhunac. 1945. u Borovu je bilo zaposleno 1810 ljudi. 1970. taj je broj iznosio više od 11.000. Spektar djelatnosti se širio, pa je tvornica postala kombinat. Nije zaboravljeno ni stambeno pitanje, te između 1950. i 1984. kombinat dao izgraditi 2042 stana za svoje radnike i radnice. Domaće tržište bilo osigurano, a izvozilo se i na zapad i na istok. Bilo je to zlatno doba Borova, a s njime i čitavog Vukovara. No s početkom 1980-ih jugoslavensko je gospodarstvo zahvatila kriza, a industrijska je proizvodnja počela stagnirati. Država je ušla u dugi period stabilizacije, odnosno mjera štednje na koje je zbog zaduženosti Jugoslaviju tjerao MMF. Ova je situacija snažno pogodila Borovo. Plaće su stagnirale dok je inflacija poprimala katastrofalne razmjere. Radnici su već jedva plaćali račune. Stambeni je fond bio pred kolapsom. Umjesto proizvodnje vlastitih proizvoda, radna se snaga sve više iznajmljivala zapadnom kapitalu putem tzv. Lon poslova. Istovremeno je dolazilo do daljnjeg slabljenja sistema radničkog samoupravljanja, putem kojega su u prijašnjem razdoblju zaposlenici mogli imati kakav takav utjecaj na svoje poduzeće. Radnici i radnice Borova sve su češće stupali u štrajkove, koji su postajali sve masovniji. Jedan je od tih štrajkova nadišao sve do tada viđeno. U subotu, 2. srpnja 1988. radnice Borovske tvornice kožne obuće stupile su u divlji štrajk, bez dogovora sa sindikatom. Okupile su se u tvorničkom dvorištu i zahtijevale isplatu pune plaće za protekli mjesec. Tvorničko rukovodstvo pokušalo ih je smiriti i dogovoriti nekakav kompromis, ali nije bilo spremno u potpunosti udovoljiti radničkim zahtjevima. Dobrim dijelom zato što se upravo pokušavalo osigurati nove kredite od banaka, koje su željele vidjeti da je rukovodstvo sposobno kontrolirati radnike Borova. Štrajkašice su rukovodstvu dale rok za ispunjavanje njihovih zahtjeva. Utorak, 5. srpnja. Utorak je došao, ali nikakav dogovor nije bio postignut. Tog su jutra tisuće radnika i radnica iz čitavog kombinata otišle do centra Vukovara, gdje su radnički zahtjevi predočeni općinskom rukovodstvu. Počeli su se redati govori. Došao je i generalni direktor Borova, ljut što su radnici odlučili tražiti rješenja izvan okvira službenog sindikata. On ih je pokušao smiriti i vratiti na posao, ali bez uspjeha. Radnici Borova bili su bijesni i razočarani u postojeće strukture vlasti. Jedan je radnik rekao: "Ako propadne kombinat, propast će i cijela vukovarska privreda, a tko će tada našoj djeci osigurati budućnost? Gdje su danas naši komunisti, gdje je općinsko rukovodstvo partije? Sakrili su se u debelu hladovinu i zaboravili da je 1941. godine partija povela narodu borbu za prava i slobodu." Drugi je radnik rezignirano pitao: "Kad ne platim grijanje i struju, odmah mi zaračunaju kamatu. A gdje je moja kamata kad mi zakasni plaća?" Na prosvjednom skupu u centru Vukovara izloženi su i radnički zahtjevi. Oni su između ostalog uključivali smjenu direktora Borova, nabavku sirovina za proizvodnju, isplatu lipanjske plaće, povećanje plaće od 100%, korištenje cijelogodišnjeg odmora i smanjenje tvorničke administracije. Prosvjednicima se tijekom dana pridruživalo sve više radnika. Pred večer je već svima bilo jasno da u Vukovaru neće ništa postići. Ali što sad?
Sasvim spontano se proširila nova ideja. Ako nam ne može pomoći općina, pomoći će država. Idemo u Beograd. Oko 19 sati velika je grupa radnika krenula pješke prema jugoslavenskoj prijestolnici. Nakon 20-ak prijeđenih kilometara sustigli su ih kamioni i autobusi koje je za njima konačno odlučio poslati sindikat. Oko 3 sata ujutro 1500 radnika Borova stiglo je u dom sindikata u Beogradu. Tamo su čitavu noć i jutro do 9 sati redali svoje zahtjeve i prigovore saveznom sindikalnom rukovodstvu, ali bez ikakvog pomaka. Ponovno razočarani, radnici i radnice odlučuju sreću okušati u obližnjoj saveznoj skupštini Jugoslavije. Do skupštine su promarširali pod državnim i partijskim zastavama, okruženi jakim kordonom policije. Taj je 6. srpnja 1988. bio jedan od najtoplijih dana u posljednjih nekoliko desetljeća. Temperatura na beogradskim ulicama približila se 40 stupnjeva. Na toj su vrućini borovski radnici satima čekali odgovor političara iz skupštine. Oko podneva pridružilo im se još 1000 radnika koji su tek pristigli iz Vukovara. Sada je prosvjednika pred skupštinom bilo gotovo 5000, ali reakcije iznutra još nije bilo. Prošlo je još nekoliko sati. Radnici, gladni, žedni, iscrpljeni i ignorirani, odlučili su se za posljednji juriš. Kordon policije probijen je bez problema i radnici su konačno ušli u Saveznu skupštinu. Tamo su ih dočekali preplašeni pogledi političara i birokrata koji su cijeli dan proveli u hladovini. Nitko nije bio siguran što će uslijediti. Jedan je novinar Vjesnika, koji je tada ručao u skupštinskoj menzi, ovako opisao tu situaciju. Jedan radnik iz prvih redova zgrabi čašu i razbije. Ista sudbina snađe jednu pivsku bocu. I onda, kada je sve visilo o koncu, ostali radnici spriječiše ovo dvojicu vrućih glava da ih povedu u tko zna što. U međuvremenu milicija je uspjela prekinuti nadirući lanac ljudi i zatvoriti ulazna vrata. Tako se u holu našlo oko 500 demonstranata. Na čas su ostali zbunjeni, svrćući se i gledajući zgradu koja u svojoj dotadašnjoj povijesti tako nešto nije doživjela. A onda se i 100 grla prelomi. Druže Tito, da ti je ustati, pa da vidiš kako narod pati. Radnici su od saveznih vlasti htjeli dobiti obećanje da će im zahtjevi biti ispunjeni. Nešto u tom stilu su im potom i obećali na brzinu okupljeni republički, savezni i sindikalni rukovodioci, uključujući predsjednika predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske Ivu Latina i predsjednika Skupštine SFRJ Dušana Popovskog. Radnike se potom uspjelo uvjeriti da se vrate u dom sindikata, gdje su nastavljeni pregovori. U domu sindikata prvo za govornicu dolaze radnici. Jedna je radnica rekla: 2 dana mi čekamo da netko iz savezne vlade dođe i odgovori nam može li se riješiti naš problem. Mi nismo neregularna rulja da se tako ponašaju prema nama. Mi smo radnici koji traže da budu plaćeni prema zaslugama. Drugi je radnik u svom govoru rekao da se radnim ljudima manipulira i da rukovodstvo, rasipajući nacionalnu mržnju i parcelizirajući zemlju, pokušava ostati na vlasti. U narednim su satima uz česte povike govore održali i političari i sindikalisti, a na kraju je radničko vijeće prihvatilo prijedlog sanacijskog plana Borova, te je oformljena i radna grupa za Borovo u kojoj su se nalazili funkcioneri svih bitnih jugoslavenskih i hrvatskih institucija. Radnici Borova potom su počeli napuštati dom sindikata, a do ponoći su svi već bili na putu za Vukovar, iako su neki smatrali da će biti izigrani. Na kraju krajeva, što su ovim štrajkom ostvarili radnici Borova? Plaće za lipanj i regresi su bili isplaćeni u punom iznosu kako se i tražilo. Plaće su povećane za 60%, a republičke i savezne vlasti uspjeli su privremeno osigurati nabavku potrebnih sirovina za nastavak rada kombinata. Kratkoročno, štrajk i juriš na skupštinu rezultirali su radničkom pobjedom. Ali dugoročno, nove tržišne reforme koje su se krajem 80-ih uvodile u Jugoslaviji značile su samo daljnje propadanje Borova i sve teži život za tamošnje radnike, ali i za radnike u čitavoj državi. Samo je u prvih 8 mjeseci 1988. u Jugoslaviji zabilježeno preko 1000 štrajkova, a taj će se trend nastaviti i dalje. Kada su se na katastrofalnu ekonomsku situaciju priljepile i nove nacionalističke stranke, Jugoslavija se pretvorila u bure baruta, a multietnički Vukovar kristalizirao se kao epicentar novih sukoba. Radnici Borova nacionalističkim su podjelama odoljevali koliko su mogli, pa su tako zajedno stupali u štrajkove sve do 1991. godine, kada Vukovar, a s njime i Borovo, konačno propadaju u pakao rata.